Veliki pozdrav, dragi moji co-kreatori. Evo jedan večernji video. Video koji će pričati o sreći. Jučer kad sam se vraćala s puta, kontemplirala sam onako sama sa sobom, jer toliko sam sretna i zaista mislim da sam najsretnija osoba koju poznajem. Apsolutno to mislim. I šta je to? Zašto sam ja toliko sretna? Šta je to što sam radila pa sam ovoliko sretna? Ono što je predivno je da sam ja prošlu godinu bila sretna i preprošlu godinu bila sretna i prije 5 godina bila sretna i prije 10 godina bila sretna. I šta je to da vam pokušam u ovom videu, imate moja videa o sreći, i vidit ćete, svi, kogod je sretan, svi govore vam isto. A prije jedno mjesec dana sam počela čitati knjigu Odoša radost. Predivna je knjiga, još je čitam, svakako bi vam je preporučila. Di kaže, sad možete i vi sami sebe onako malo prostudirati, kad sam vam ja rekla da sam presretna i da sam najsretnija osoba koju poznajem, jeste li mi povjerovali? I Osho kaže, ono, fascinantno, u zagrade alarmantno, je kad vam neko kaže da je sretan, vi mu ne vjerujete. Ali kad kaže da je u depresiji, istog trenutka ste mu povjerovali. Šta je to s ljudima da ne vjeruju da su drugi sretni? Svakako vam preporučam tu knjigu. Knjiga se zove Radost i sad ću vam objasniti i šta je za mene sreća po definiciji i naravno da je usko vezana zapravo sa radošću. Tako da, evo jedan video, biti ćete sretni kada. Ok, zašto su neki ljudi sretni, a neki ne? Zato što su ovi sretni shvatili što je zapravo sreća. I da sreća nije negdje vanka. Shvatili su da se ništa ne čeka, da se ne čeka kad ćeš završiti fakultet pa ćeš biti sretan, da kad nađem posao bit ću sretan ili sretna, kad dobijem dijete biti ću sretna, kad počnem raditi posao taj biti ću sretna, kad mi djeca odrastu biti ću sretna, kad odem u penziju i tako dalje i tako dalje. Sretni ljudi su shvatili da je to najveća iluzija od svih. Sreća za mene je po definiciji jedno konstantno i zapravo kontinuirani osjećaj radosti. Osjećaj radosti. To je za mene sreća. Kad vam pričam o sreći, dakle, sreća je neko ono trenutno stanje, ali ja kad pričam o sreći, pričam o kontinuiranom osjećaju radosti. Ono što sam davno pročitala i ako je išta uzrokovalo da ja budem sretna, su knjige. Dakle, knjige koje sam čitala, jedna od njih je Sretniji od Boga, od Neil Donald Walsha. I nikad neću zaboraviti, prije puno, puno godina kad sam otvorila tu knjigu, kad je pitao da li ste sretni, da, ja sam tad rekla da. Da li znate da možete biti još sretniji? I onda možete biti još sretniji. Ja se slažem s tim, ja to danas živim. Dakle, šta je to šta razlikuje ljude? Da moram reći jednu stvar, jednu, to bi bio način razmišljanja. Dakle, sigurno ste svi čuli, sretni ljudi su odlučili biti sretni. Ako to ovaj tren živite, može vam se izgledati ono, kako se to odluči biti sretan. Sad ide i onaj malo teži dio, kao što su i nesretni odlučili biti nesretni. Dokle god se opirete prihvatiti bar malo da je način na koji živite život vaš izbor i odluke koje vi donosite
Do tad ste svoj život, svoju sreću i sve vezano za sebe stavili u tuđe ruke. Ljudi koji su rekli, ok, odlučujem biti sretna ili sretan, da vidim što sad raditi. Sad donosim odluku da ću živjeti sretan život. E to su ljudi koji gledaju ovakva videa i to su ljudi koji preuzimaju odgovornost za svoj život i kažu dobro, da vidim. Jer ja ću vam još jednom ponoviti, to sam na seminaru sad u Zagrebu rekla, hvala vam svima, bilo je predivno, predivno. Najviše volim čuti vaše priče i vaše iskustva, to me ono ispuni mi dušu. Ali to sam rekla i u Zagrebu. I već sam vam ovdje spominjala, ali non stop dolaze novi ljudi i nekome ovo prvi video na mom kanalu, pa ne želim propustiti trenutak. Dokle god, zašto se mnogi opiru, vi preuzmite odgovornost za svoj život, vi ste odgovorni, jer im je fokus na prošlosti. I kad čuju da su odgovorni za živote koje žive, stavljaju fokus na sve ono što nije valjalo u njihovom životu, što se događalo, što ne mogu zamisliti da bi oni poželjeli sebi u životu, ali to je sve puno dublja priča koju treba razumjeti. Ali im fokus ode na ono što ne valja. Ja i ljudi kojima je ovo dobra vijest, istog trena stave fokus na budućnost. Ok, ja sam odgovorna za svoj život. Znači da ja mogu od ovog trena nešto i mijenjati. U tome vam se razlikuju ljudi koji odbijaju da su odgovorni za svoj život i oni koji obje ručke prihvate. Meni je to bila najbolja vijest koju sam u životu čula. I upravo jer sam rekla, ok, ako sve ovo što mi se ne sviđa, sam ja odgovorna za to, onda ja to mogu i promijeniti. Najbolja vijest koju sam u životu čula. Dakle, stvar je u fokusu. Na što ćete staviti fokus kad čujete da je odgovornost na vama. Još ću jednom ponoviti, ne krivnja, jer je to niska vibracija. Krivili su vas drugi, ja ne krivim. Ja vas učim odgovornošću u životu, ne krivnjom. Okay? Tako da, prva stvar koju sam, kad sam čula da mogu izabrati biti sretna, sam se pitala kako onda, kako? Evo, šta ja sad odlučujem biti sretna. I gutanje tih informacija od sretnih ljudi, to je ono što ja sada radim vama. Kao što vi sad gledate mene, ja sam jednom davno gledala, odnosno čitala druge ljude koji su me učili i objašnjavali mi kako da budem najsretnija osoba koju poznajem. I svi govore jednu stvar, a to su misli. Misli. I kad shvatite da najveću moć imate u svojim rukama, koju vam niko nikada ne može oduzeti, da ne znam što se oko vas događa, ono što će se vama odvijati u vašoj glavi, niko ne može kontrolirati osim vas. Ok? I onda sam jučer kad smo stali na jedno odmaralište, izlazimo iz auta u Austriji i dole na podu piše za žene dva parkirna mjesta i u isto vrijeme parkira jedan muž i žena pored nas i izlazimo i sad oba para vidimo u isto vrijeme to na podu i dakle ja u glavi nešto razmišljam dok ona izgovara pogledaj diskriminacije. Pogledaj, molim te, ono, prva dva parkirna mjesta su za žene, ono, užas. A u isto vrijeme, ja u svojoj glavi razmišljam, ajme, predivno, jer ja dolazim iz Hrvatske, to nisam nikad vidjela. Ajme, predivno, pogledaj, jer inače, ovdje u Austriji, zaista imaš osjećaj da im je stalo do tebe. To je ono što ja živim ovdje već neko vrijeme i kad mi kažu, ono, kako je, ja kažem, ono, doživjela sam kulturološki šok, dakle, toliko nestvarno koliko sređena država i koliko imaš osjećaj da je nekome stalo do tebe. Evo, to bi, recimo, prvi opis bio meni Austrije, da nekome predstavljam Austriju. I mislim se, predivno. I govorim sebi, kako džentlmenski od Austrije.
Zamislite, jel mislim, žene i vozači i djeca i puno je tu razloga zašto su sad tu bliže, nebitno. Ali, i da ne znam šta, moj dijalog u glavi je u tom trenu meni napravio da se osjećam radosno. Sad pogledajte percepciju ove gospođe i pogledajte moju percepciju. Gledamo u istu stvar. Imate, ja mislim, i moj video zove se Znakovi na putu. Di sam rekla, meni je u mojoj glavi ludilo. Meni je u mojoj glavi savršen. Ali ja tu i živim. I tu svi vi živite. Ok, dala sam vam ovaj primjer, jer sam poslije to i napisala na Instagram i rekla, pogledaj kako je sinhronicitet, ono, tamo sam razmišljala da snimim video sreći i doživim trenutak gdje točno na licu mista vidiš pogled u nešto i kako se osjećala ta žena, a kako sam se osjećala ja. A što se desilo? Percepcija. Misao. I to vam je za sve. Sretni ljudi su odlučili misliti na način koji će im donositi radost i na način na koji će se oni osjećati dobro. Ja neću sad pričati o svemu, jer željela sam vam samo ukazati na to da bit ćete sretni kada ovo, a onda je na vama da istražujete dalje i radite na svemu ovome. Jer sreća je stvar izbora. Izbora što ću misliti. Ja odabirem, to je moja odgovornost. Ja odabirem što ću misliti o tebi koji me napadaš, koji me vrijeđaš. Hoću li misliti da si ovakav, da si onakav, osuđivate ili ću misliti da je to dio možda neke tvoje priče, da ko zna zašto se ti sada tako osjećaš, pa se ono iskaljuješ na meni. Možda si, ne možda, nego si sigurno tužan. Ko zna šta ti se događa u životu. Možda ti je, ne znam, mama bolesna. Možda žudiš za ljubavlju. Možda, dakle, neću ići sa osudom i agresijom, nego ću ići sa razumijevanjem. I ako u tom trenu te ja budem pokušala razumijeti, ja ću osjetiti empatiju, osjetit ću ljubav prema tebi. Tu se dogode dvije stvari. Osim što se ja osjećam bolje u tom trenu, još nešto jako važno. Iz te emocije ću ti reagirati na tebe skroz drugačije. Možda ti čak i uspijem pomoći na ovaj način. Što sam ja svjedočila i milijun puta. Ok, dakle, to vam je jedan primjer. Izbor da li ću ići na neku kavu ili negdje s osobama koje mi zapravo nisu drage, s osobama koje ogovaraju, da li ću čitati vijesti s kojima ne mogu apsolutno ništa napraviti osim to prepričavati i biti u strahu, da li ću i tako dalje i tako dalje. Ok, zato je sreća stvar izbora. Što su odlučili sretni ljudi? Biti ćete sretni kada postanete zahvalni. Ovaj tren, kada bi doti jedan od vas stavio fokus na ono što može ovaj tren izgubiti, a ima, isti tren bi osjetili radost. Isti tren. Zahvalni ljudi su sretni ljudi. Biti ćete sretni kada postanete zahvalni, kada ne budete uzimali stvari zdravo za gotovo. Biti ćete sretni kada osvijestite svoju smrtnost. Kada osvijestite da nijedan trenutak ne uzimate zdravo za gotovo. Samo osvijestite tu prolaznost života. Nije život kratak. Ljudi ga ne žive. Propuštaju trenutke. To je, rekla sam sad to ponovno i na seminaru u subotu. Znate kako kada vam neko ode i onda vi kažete, joj da mi je vrati trenutke, grlila bi se s njima, ljubila, govorila im koliko ih volim. A znate li da ovaj tren imate pokazatelj, bili stvarno to radili, da se oni vrate? A to je, da li to radite s ovima koji su tu? Da li to radite s ovima koji su tu? Ili samo
zato što ovih sad nema. Već sad vidite da li ste naučili išta od tog iskustva koja ste doživjeli. Ok? Znači, kad shvatite da život nije izvanjsko i da sreća... Evo još jedno pitanje. Sreća nisu stvari. Sreća nisu cipele, torbe, auta i kuće. Jer ja ću vam to isti trend dokazati. Žene, nove cipele koje ste kupili prije mjesec dana ili kad, jeste i dalje ekstatično sretne zbog tih cipela? Niste. Muškarci, kad ste kupili novi automobil, sjećate li se tog trenutka? Jer ste još uvijek u toj sreći? Niste. Zato što je to ono trenutno. To je onaj moment koji se desi, koji poslije, zašto? Jer je sreća kontinuirana, radost, a ne trenutak. Ja sam vam to ispričala, ja sam to kad sam sve ovo počela razumjeti, rekla sebi, ma čekaj, ali ako mene ja sam nešto sretna, sam kupila nove cipele, pa idem ja ove stare cipele, samo zamislim da sam ih kupila danas, evo danas sam iz dućana kupila ove cipele, ja bi vam ih obukla i ono, a vidim i nove cipele, ja sam shvatila ono nonsens te radosti za stvari. Sam rekla, pa ja samo mogu zamisliti da sam danas ove kupila, u čemu je razlika? Ove sam danas kupila, ove zamislim da sam danas kupila. Dojem je na isto. Razumijete? Tako da, sretni ljudi razume da je poanta u načinu na koji misle. U načinu na koji piju kavu ujutro. Šta razmišljaju dok piju tu kavu? Dok sjede pored partnera, šta misle dok sjede pored partnera? Dok se ljube, da li uzimaju zdravo za gotovo ili ono, shvaćaju da razlika između prvog poljupca i ovog danas je samo u njihovom pogledu. Da li uzimaju zdravo za gotovo? Marko i ja smo se prvi put poljubili prije 2 godine i nešto u Westin hotelu i nedavno smo bili opet u njemu i sad smo bili opet u njemu. Ja sam bila u Zagrebu, Marko je otišao u Beograd snimati spot za novu pjesmu koja mu uskoro izlazi i kad se vraćao radio mi je istu stvar koju je radio i prvi put kad je dolazio. Slikao mi je, na primjer, ulaz u Zagreb, onda mi je slikao hotel izvanka, ja sam ga čekala u sobi, jer sam se vratila isto izvanka i čekala, bilo je možda 2 ujutro kad je on stizao prvi put. Onda mi je slikao recepciju, onda mi je slika da je u liftu, znači taj osjećaj, tad smo se prvi put sreli. Prije 2 godine, kako on stiže i sad je on to napravio ponovno. Slikao, znači, to je to. To je neuzimanje zdravo za gotovo i onda me poljubio na vratima kao i prvi put. Isti osjećaj kao i prije 2 godine. To je sreća. Ne uzimati život zdravo za gotovo. Ok, tako da biti ćete sretni kada shvatite da je sreća odluka, da je sreća izbor. Što ću misliti, kako ću ja gledati na stvari, da li ću šetati, stati i udahniti život, udahniti radost, da li ću piti tu vodu sa spoznajom da je neko nema i biti zahvalna na tome. Dakle, onog momenta kad shvatite da je zahvalnost moment koji će vam činiti svaki trenutak u danu predivnim i vas radosnim, shvatili ste ključ i poantu sreće. Ok? Da li je sve savršeno? Nije. To sam već rekla. Savršeno je gotovo. Savršenstvo me ne inspirira. Da li je sve kako treba? Da. Da. I upravo ovo učenje je mene naučilo da je sve kako treba biti. I ono što mene čini sretnom u teškim trenucima je fokus na ekspanziju i na vibracijsku realnost.
I kada se događa nešto što ja ne želim ili mi se ne sviđa, da li u tom trenu mogu osjetiti radost? Apsolutno da. Apsolutno da. Vjerom i fokusom na što se kontrastom kreiralo. I samo stanem u tom trenutku i kažem sebi šta slijedi. Samo da vidim, ok, nije sad to tu, ali da vidim što je to. Što je to što upravo stiže. I fokus istog trena. Mijenjam svoju emociju i osjećam radost. Ne zbog onoga što se događa, nego zbog onoga što će se, zbog toga što se ovo dogodilo, uskoro dogoditi. A tek kad shvatite da upravo ta promjena moje vibracije u tom trenu, to i dovodi u moju realnost. Imate video zašto misliti pozitivno koje vam to objašnjava. Ok, tako da evo, htjela sam možda nekoga još jednom motivirati, inspirirati da shvatite da je sreća stvar izbora i da o tjelovježbi vam ne moram niti pričati. Kad istinski shvatite da vam 10 čučnjeva, 10 trbušnjaka, šetnja od 15 minuta pokreće apsolutno cijelo tijelo, kemijske procese u tijelu, pa ćete shvatiti važnost tjelovježbe, da se ne vježba za centimetre i kako ćeš izgledat na slikama, nego da se vježba zbog kemijskih procesa koje tjelovježba izazove i daš sebi injekciju sreće zbog toga. Za kraj ću vam reći da je napravljeno istraživanje da ljudi, slušajte me dobro, 46% dana provedu u mislima. 46% dana. Eto gdje vam je sreća. Zato vam želim da shvatite da što prije naučite što su misli, kako upravljati, kako ih promatrati, kako ih prije svega prihvatiti kao dio nas, jer niko ne postoji koji se riješio. Ali postoje oni koji su ih shvatili. Koji su ih shvatili, napravili od njih najbolje prijatelje, a ne najgore neprijatelje, što su zapravo nesretnim ljudima. Bit ćete sretni kada ovo shvatite i počnete živjeti. Eto ga. Puno vas volim i evo, htjela sam snimiti video o sreći, jer je zaista moguće biti sretan, zaista je moguće osjećati kontinuiranu radost, ali da bi to sve mogao živjeti, treba ovo razumjeti. Eto ga. Beč, vidimo se na radionici, osjećam radost zbog toga jer sad kreću radionice, 34. radionica u Beču, 7.5. u Beogradu i 15.5. u Ljubljani. Radionice su cjelodnevne, radimo na metodama, primjena, cijeli dan isključivo primjena, vi i ja, cijelo vrijeme interakcija, radimo na vašim konkretnim željama i ono što radionice su zaista nešto posebno i jako, jako ih volim. Tako da evo, to nam slijedi. Puno vas volim i zaista vam želim da živite kontinuiranu radost, jer to i zaslužujete. To i zaslužujete. Vjerujte mi, osjećati se dobro je naše prirodno stanje. Sva druga stanja smo izmislili. Promislite dobro o vama.